Škola je moj dom, ali u njoj nije sve po mom. U školi se uči, ali se ne smije tući. Ružnim riječima su vrata zatvorena, a lijepim riječima su vrata otvorena. Tamo ima predmeta kao u priči, ali zbog ocjena ne plači. Škole ti je možda dosta, ali ne odustaj. Jer je pred tobom još puno posla. Škola nije više mlada, bez obzira na to, ona je puna i sada. Kroz nju jure generacije nove koje imaju različite snove. Svima je bitno da se što manje uči i da se prije ode kući. Ponekad se pojavi učitelj neki koji je bolji od svih prethodnih. Dobra je tu naša škola stara. Jel u njoj ima pjesme ili igara? Moja je škola i velika i stara. Ona mi uvijek vrata otvara. Učionice su ukrašene lijepim ukrasima. Škola je moj drugi dom i slažem se s njom.